Ja sam Astrid, agentica sam u prometu nekretnina, radim u Dogmi već 4 godine. Ovim poslom sve ukupno se bavim više od 12 godina. Ovaj posao smatram vrlo, vrlo motivirajućim, izazovnim i kao takvim posao koji ti pruža svaki dan novu šansu za uspjeh. Sa svojim kupcima nastojim uvijek imati partnerski odnos, pun povjerenja, odnos u kome jako dobro slušamo jedni druge. Na taj način smatram da je dobro i jedino moguće napraviti uspješan posao i uspješnu prodaju. Nekakav svoj prodajni adut u principu smatram svoju osobnost, svoj izričaj i naravno znanje. Ja ovaj posao živim. Daje mi financijsku neovisnost, daje mi slobodu, daje mi svakodnevni izazov. Upoznajem puno, puno novih kontakata. Ako želite i vi živjeti svoj san kao ja, pridružite se Dogma Timu.